Dame i gospodo, drage goste, cijenjeni uzvanici, dragi nominirani kolege iz medija, molim vas, možemo polako početi, molim vas za malo pozornosti. Hvala vam lijepa. Dobrodošli na drugog vizionara godine organizaciji Te portala. Nadam se da se dobro osjećate, da ste dobro raspoloženi, a kako i ne biste bili kada smo se danas ovdje okupili kako bismo odali priznanje ljudima koji čine naše društvo boljim. To je ono što nam treba, to je ono što volimo, vjerujemo da ćemo uživati danas u ovom lijepom događaju koji je pred nama. U ime domaćina posebno pozdravljamo izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora i saborskog zastupnika gospodina Marka Pavića. Izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministra pravosuđa i uprave doktora Ivana Malenicu. Ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije gospodina Šimu Erlića. S nama su danas i državni tajnici, gospodin Alen Gospočić, Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. Gospodin Ivan Vidiš, Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Gospodin Zdenko Lucić, Ministarstvo vanjskih poslova. Gospodin Hrvoje Bujanović, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Gospodin Bernard Gršić, Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva. Posebno pozdravljam njenu ekscelenciju, gospođu Natalie Reyes, veleposlanicu Sjedinjenih američkih država u Republici Hrvatskoj. Mrs. Reyes, thank you very much, welcome. Veseli nas i dolazak predstavnika diplomatskog zbora, gradova, poštovanih gostiju iz brojnih institucija koji su danas s nama, predstavnika akademske zajednice, kulturne i sportske djelatnike, gospodarstvenike, predstavnike medija. Pozdravljam sve prošlogodišnje i ovogodišnje finaliste vizionara godine, uvažene članove žirija te domaćine iz Te portala i Hrvatskog telekoma. Molim vas veliki pljesak. Hvala vam lijepa. Potaknuti optimističan pogled na svijet oko nas i slavite one koji svima oko sebe stvaraju bolju budućnost je srž vizionara godine. Zato je lijepo vidjeti da je ozbiljno zaživio koncept koji svih nas, čime god se bavili, izvlači ono najbolje. Te portal je sa suradnicima drugu godinu za redom pronašao izvrsne ljude u svim sferama društva koji zaslužuju ponijeti titulu vizionar godine. Sjajno da nas je u laubi još više nego i lani i zajedno pokrećemo pozitivne promjene. Vjerujem da puno razloga za zadovoljstvo ima prva govornica koja će vas pozdraviti u ime domaćina, dugogodišnja članica uprave Hrvatskog telekoma koja od 1. srpnja preuzima poziciju predsjednice uprave, gospođa Nataša Rapajić. Gospođa Rapajić, čestitke na imenovanju, volimo vidjeti još jednu ženu lidericu. Čestitke, izvolite. Hvala vam lijepa. Uvaženi uzvanici, poštovani predstavnici vlade i grada, poštovani članovi žirija koji niste imali jednostavan posao, dragi partneri i dragi prijatelji i prije svega cijenjeni finalisti ovogodišnjeg Te portalovog vizionara godine. Dobar dan, iznimno mi je drago da ste nam se danas pridružili u proglašavanju i odavanju počasti našim vizionarima godine. Prije nego što s vama podijelim par uvodnih riječi, dozvolite mi da zajedno pogledamo jedan kratak film. Film kojim je naša kompanija, krovna kompanija Deutsche Telekom, upravo počela kampanju pod nazivom Upalimo svjetla protiv govora mržnje. Bad moon on the rise, cold wind blows. Hear the willow cry, a song so sad and blue. Brother, take my hand, I've seen darkness too. I am by your side, I will fight for you. For you, sister, take my hand. We know darkness too. I am by your side. I will fight for you. I will fight for you.
Ovaj mračan video ilustrira samo jedan aspekt po mnogo čemu turbulentnih vremena u kojim živimo. Pandemija koja je dovela do toga da se ljudi još više otuđe jedni od drugih. Rat u srcu Europe. Sve više ratnih i vojnih zbivanja diljem svijeta. Problem imigracije. I na kraju, isto tako, jedna super izborna godina u svijetu, ali i u Hrvatskoj. Kada ćemo 3 puta izaći na birališta. Sve to doprinosi pojačavanju polarizacije u ovom svijetu u kojem živimo, a onda i u našem društvu koji je njegov neizostavni dio. Kao što u jednom malom segmentu, ali važnom segmentu govora mržnje, govori ovaj naš današnji video. No Mraki tjeskobu u njegovom prvom dijelu ubrzo razbija jedan vrlo jednostavan i simboličan čin. Čin paljenja svjetla. Svjetlo koje rastjeruje tamu možemo i moramo paliti svi mi. U Hrvatskom telekomu to radimo ulažući infrastrukturu i digitalizaciju Lijepe naše. Prošle godine naše su investicije premašile rekordnih 330 milijuna eura, što je neusporedivo više nego što ulažu svi naši konkurenti u industriji. A to radimo upravo zbog toga da ostvarimo svoju viziju. Povezati sve u Hrvatskoj s prilikama koje nudi digitalizacija i omogućiti ljudima da svoj život učine boljim. Vlastitu odgovornost preuzimamo izgradnjom infrastrukture i digitalizacije, čime poboljšavamo gospodarski rast i stvaramo konkurentno društvo. Ali isto tako naš je posao i smatramo se odgovornim stalno promicati dobar usage ili dobru upotrebu tih novih tehnologija. Upravo je to jedan od razloga zašto smo prije 20 godina pokrenuli T-portal. Online medij koji je prepoznat po svojim profesionalnom kredibilitetu i adresiranju ključnih gospodarskih i društvenih pitanja. T-portal je s nama 20 godina, otprilike koliko sam i ja ovoj kompaniji. I u tih 20 godina nebrojeno puta sam morala odgovarati na pitanje zašto jedan telekom ulaže u jedan online medij. Znate, kada smo pokretali internetizaciju Hrvatske, oni koji su ovdje stariji kao ja, sjećaju se naše velike kampanje Hoću internet. A to je u stvari bio samo prvi korak u digitalizaciju hrvatskog društva. Nažalost, u to doba nije bilo puno sadržaja, a pogotovo ne kvalitetnog sadržaja na hrvatskom jeziku. U međuvremenu, ti portal je, zahvaljujući načelima na kojima je postavljen, među kojima bih ja najprije istakla nepristranost, profesionalizam, nultu toleranciju prema bilo kojem tipu ekstremizma i diskriminacije, izbjegavanju senzacionalizma, ali, i to je jako važno u današnje vrijeme, aktivnom promoviranju dobrih praksi različitih aspekata društva u kojem živimo. Tako je ti portal izrastao u mediji kojim ljudi vjeruju. Jesmo li mi bili pomalo vizionari kada smo pokretali ti portal? Vjerojatno jesmo. I zato svi koji na njemu danas rade imaju itekako razloga biti ponosni. A ja danas više nikome ne moram objašnjavati zašto Hrvatski Telekom ulaže u te portal. Jer je ti portal u međuvremenu postao vrijedno povjerenja i postao je platforma zahvaljujući koje za brojne itekako pojedince, važne pojedince i organizacije u našem društvu mogu čuti svi. Za fantastične finaliste našeg ovogodišnjeg vizionara godine, među kojima su i ljudi koji nisu nužno prepoznati u širokoj javnosti, danas svi u Hrvatskoj znaju. Ljudi koji su vođeni vizijom, ljudi koje predstavlja jedan portal isto tako vođen vizijom i koji pomiče granice kako bismo svi skupa živjeli u boljoj zemlji. Zajednički cilj svih vizionara, zajednički cilj te portala i Hrvatskog telekoma je upaliti što više svjetla i rasvijetliti tamu koja još uvijek nažalost postoji u različitim područjima. Hvala vrijednim i predanim članovima žirija, koji su nam i ove godine pomogli prepoznati među kandidatkinjama i kandidatima za nagrade sve one koji su na svoj način upalili svjetla i time zaslužili svjetla današnje pozornice. Čestitam svima koji su bili kandidirani, svim finalistima i naravno onima koji ćemo danas proglasiti pobjednicama.
ali svakako još jedanput ću naglasiti svima i svakome tko na mali i veliki način pali svjetla na putovima koje vode u bolje sutra za sve nas. A danas je takvih ova prostorija puna. Hvala vam na tome. Hvala lijepa gospođi Rapajić i ovim lijepim porukama koje su poslane u prekrasnom spotu za kojeg nadamo da će doći do šireg, što šireg broja ljudi. Sljedeći koji nam dolazi za govornicu, ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospodin Šime Erlić. Poštovani uzvanici, cijenjeni dame i gospodo, prije svega sretno vam Valentinovo. Čast mi je da vas mogu pozdraviti na ome stvarno posebnom događaju, inspirativnom događaju, zanimljivom događaju gdje biramo vizionare godine. Dakle, osobe, ljude i pojedince koji mijenjaju naše društvo i čine ga boljim. Čestitam ujedno Hrvatskom Telekomu, svima zaslužnima koji su sudjelovali u ovoj uistinu impresivnoj organizaciji i na ovom posebnom događaju koji plijeni uistinu veliku pažnju. Dopustite mi da kažem nešto, nekoliko riječi iz svoje perspektive o tome kako ja vidim tko je vizionar. Naime, mi smo Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije koje se između ostalog ponajviše bavi europskim projektima. Potičemo njihovu pripremu, biramo te europske projekte, financiramo ih, pomažemo im u njihovoj realizaciji, u njihovoj provedbi i pratimo ih. Gotovo svakodnevno imamo prilike gledati kako se ti projekti realiziraju i kako mijenjaju okolinu u kojoj se realiziraju. Na tisuće EU projekata je realizirano diljem Hrvatske zadnjih nekoliko godina, i onih javnih i onih privatnih, i nema kraja Hrvatske gdje nećemo kad šetamo, kad hodamo ili se vozimo naići na onu tablu famoznu na kojoj piše sufinancirano sredstvima Europske unije. Činjenica je da su svi ti projekti podigli Hrvatsku na jednu stepenicu više i da su učinili u gospodarskom, društvenom i svakom drugom aspektu da naše društvo napreduje i ide naprijed. Ja kroz sve te godine gledam te projekte kako se realiziraju i zapravo su svi ti projekti, kako ih ja vidim, fizička manifestacija nečije vizije. I znate u čemu vidim razliku, po čemu se razlikuju? U tome što se neki od njih uistinu naprave željenu transformaciju koja promijeni ili društvo, ili neku tvrtku u kojoj se taj projekt realizira, ili grad, ili općinu, ili državu. A s druge strane, imamo projekte koji se realiziraju, ali to ne uspiju realizirati, ne uspiju to ostvariti jer nemaju tu transformacijsku moć. Ključan razlog po meni je taj što iza uspješnih i transformacijskih projekata upravo stoje vizionari. Ljudi čvrsta karaktera, koji vole što to rade, koji znaju okupiti timove ljudi, koji znaju upregnuti procese kad to nije lako, kad idu kontra sile, kad idu kontra svih prepreka i ograničenja i koji znaju svoju ideju dovesti do kraja, koji su često na tom putu inovativni i koji imaju senzibilitet za to što društvo u datom trenutku treba. Jer dobri vizionari su oni koji uspiju svoju ideju učiniti idejom drugih i koji to onda uspiju proširiti na cijeli društvo ili državu. A to je izniman podvig i to je užasno teško i zato ja evo danas ovdje odajem veliko priznanje vama koji ste u tome uspjeli, svima koji ste nominirani i koji ćete danas biti izabrani, čije ideje i vizije su prepoznate i čije ideje i vizije su uspješno zaživjele i zbog toga danas naše društvo čine boljim. Svaka vam čast na tome, Hrvatska vas treba, želim vam puno uspjeha u daljnjim realizacijama vaših ideja, projekata i vizija da se provode u djelo. Čestitam još jednom svim nominiranima i svima vama koji ćete danas dobiti nagrade i naravno u Hrvatskom Telekomu na ovom uistinu izvrsnom događanju. Hvala vam lijepo.
Hvala ministru Erliću i hvala na čestitki za Valentinovo. Drugi put očekujemo i ružu, reče ona skromno. U ime predsjednika Hrvatskog sabora će vas pozdraviti njegov izaslanik i saborski zastupnik gospodin Marko Paveć. Poštovani članovi uprave Hrvatskog Telekoma, poštovani ministri, poštovana europska zastupnice, državni tajnici, kolegice i kolege. Zadovoljstvo je danas biti s vama upravo na ovoj dodjeli nagrade za vizionara godine. I zadovoljstvo mi je vidjeti različite ljude koje sam susretao, a koje ja smatram isto tako vizionarima. I prije ulaska u politiku imao sam prilike kao mladi znanstvenik dosta surađivati i s američkim i s britanskim veleposlanstvom. I bio je jedan projekt 2012. gdje je britanska vlada vodila 20 najboljih start-upova da pičaju svoje projekte u London. Evo, tu je i kolega Sabol, sjetit će se toga, Hrvoje Prpić, bio je Cetović, bio je Mate Rimac koji je nudio, ako se ja dobro sjećam, trećinu tvrtke Saši za jedno 100.000 eura tamo, a danas su to ljudi koji vode uspješne tvrtke, zapošljavaju tisuće inženjera i osiguravaju radna mjesta za naše mlade da ostanu u Hrvatskoj. I upravo zato takvi vizionari čine ovo društvo boljim, uključivim i naprednijim i guraju društvo naprijed. Članstvom u Europskoj uniji postali smo dio kluba razvijenih zemalja. Često govorimo i ministar Erlić je govorio o europskim fondovima, ali uvijek zaboravimo da je Europska unija prvenstveno unija vrijednosti. Unija onih koji stoje na strani demokracije protiv onih koji stoje na strani autoritizma. I upravo čestitke Hrvatskom Telekomu na i ovom promotivnom filmiću koji je upravo takve vrijednosti uključivosti promovira. Hrvatska uz članstvo u Europskoj uniji i eurozoni i Schengenu daleko smo napredovali i čak kreditne institucije, MMF, više nas ne smatraju ekonomijom u tranziciji, već nas smatraju među 20% najrazvijenijih ekonomija svijeta. Podigli smo, a tu prvenstveno su možda i evropski fondovi bili ključ, razinu hrvatskog BDP-a sa 61% na 75% prosjeka Unije. Imamo rekordan broj zaposlenih, rast plaća, rast mirovina. Politikom modernog suverenizma vlada je osigurala 25 milijardi eura do 2030. za ekonomski i društveni razvoj. A upravo digitalizacija će biti i je jedan od prioriteta korištenja EU fondova i politika Europske unije. I hvala i Hrvatskom Telekomu i svim telekomima koji sudjeluju u projektu dovođenja širokopojasnog interneta u sve dijelove Hrvatske. Znamo da nema razvoja bez širokopropusnog interneta. Znam ja i moji koji dolazimo recimo iz Imotskog koliko je u svakom dijelu Hrvatske bitno imati široki propusni internet od Slavonije, Dubrovnika, Istre, sjevera Hrvatske. I to je preduvjet za ulaganje, a Hrvatska je i predvodnik gdje smo u Saboru među prvima u Europskoj uniji regulirali i donijeli zakon o digitalnim nomadima, upravo nudeći start-upovima i digitalnim nomadima da rade u Hrvatskoj, a bez infrastrukture, gdje je internet možda i važniji od cesta, imamo preduvjete za to. Koga još možemo gledati kao vizionara godine? Pa ja bih rekao upravo mlade ljude, poput recimo ekipe sa Fakulteta elektrotehnike i računarstva, koji su nedavno osvojili prvu nagradu u robotici u Abu Dhabiju, doktorandi, postdoktorandi. Upravo ulaganje u visoke tehnologije i čuvanje lanaca vrijednosti u Europskoj uniji, a tu prvenstveno mislim na recimo i lanac čipova, gdje je i naš zastupnik u Europskom parlamentu Resler bio izvjestitelj za zakon o čipovima. Želimo da jedan od centar izvrsnosti za dizajn čipova bude u Hrvatskoj na FER-u sa partnerima, s fakultetima iz cijele Hrvatske.
Veselim se isto tako predavanju umjetnoj inteligenciji. Svi koristimo ChatGPT, svi koristimo umjetnu inteligenciju, ne trebamo se bojati tehnologije, gdje upravo Europska unija ta koja je prvo regulirala i u procesu regulacije akta o čipovima, tu će naša zastupnica Glavak sigurno imati šta puno reći, da u mandatu belgijskog predsjedanja se i taj faj završi. I zajedno kad ulažemo u vizionare, kad ulažemo u nove tehnologije poput tog budućeg, nadam se, centra na čipovima, za čipove ili startup inkubatora Nukleus koji danas ima odlične event, ulažemo u mlade, ulažemo u startupove. Sveukupno ne trebamo se bojati modernizacije i digitalizacije. Sve studije pokazuju da one dovode društvo na kompleksni stupanj razvijenosti, da otvaraju nova radna mjesta, a ono što trebamo je način na koji ćemo odgovorno koristiti. I tu sam ponosan da je Hrvatska jedna od prvih zemalja koja je objavila natječaj za četverogodišnju podršku civilnom društvu u partnerstvu sa fakultetima da se bave istraživanjima korištenja umjetne inteligencije i promoviraju kvalitetno, etičko i odgovorno korištenje umjetne inteligencije u našim školama. Ne trebamo se bojati te tehnologije, trebamo je prigrliti, ali isto tako moramo je znati odgovorno i kvalitetno i transparentno koristiti. Čestitam još jedanput Hrvatskom telekomu na ovom događanju, čestitam svim dobitnicima i u ime hrvatskog predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića prenosim vam njegove pozdrave i čestitke na ovakvom događanju. Hvala vam lijepo. Hvala i gospodinu Paviću. Sa nekoliko prigodnih rečenica obratit ću vam se izaslanik predsjednika Vlade, ministar pravosuđa i uprave gospodin Ivan Malenica. Izvolite. Poštovani, drage uzvanice i uzvanici, dragi vizionari i vizionarke, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, i u svoje osobno ime na početku ove svečanosti dodjele priznanja Vizionar godine. Danas smo se ovdje okupili kako bismo odali priznanje ljudima koji se ističu, i to u radnoj okolini, u gospodarskom okruženju i u društvu. Ljudima koji našem društvu daju dodanu vrijednost i ljudima koji pomiču granice. Vizionari su osobe koje nadahnjuju i koje okupljaju. Biti vizionarom znači biti nositeljem promjena, a imati viziju znači položiti sva svoja znanja, trud, aspiracije u napredak i boljitak društva, gospodarstva i zajednice. Moram istaknuti da sam ove godine, ovo već druga godina da sam tu sa vama, da sam izuzetno zadovoljan i sretan zbog dvije stvari. Prva, zbog odluke da Hrvatski Telekom, odnosno Deutsche Telekom, ima kampanju u dijelu koji se odnosi na govor mržnje. To je i za nas izuzetno važna i bitna tema, jer nam daje podršku onome što kao Vlada i što kao Ministarstvo pravosuđa i uprave činimo po pitanju i prevencije, ali isto tako kažnjavanja govora mržnje. I zahvaljujem se od Hrvatskom Telekomu što se odlučio podržati ovu kampanju. Vjerujem da će nam to biti vjetar u leđa sa svim zakonodavnim izmjenama koje činimo i koje ćemo činiti u budućnosti po pitanju kažnjavanja govora mržnje. Isto tako moram istaknuti zadovoljstvo činjenicom da se među kandidatima za vizionare godine nalaze i skupina hrabrih žena koja je zajedno sa Ministarstvom pravosuđa i uprave pripremila paket izmjena zakona koji se odnosi na zaštitu nasilja nad ženama, odnosno zaštitu žena od nasilja i zaštita, sprječavanje zapravo nasilja u obitelji. Dakle, riječ je o aktivnosti koje je Ministarstvo pravosuđa i uprave poduzimalo zadnjih godinu dana, koji su rezultirali paketom izmjena zakona koji se odnosi na Zakon o zaštiti od nasilja u obitelji, Kazneni zakon i Zakon o kaznenom postupku.
Nije bilo lako kroz radnu skupinu iznjedriti kvalitetan prijedlog zakona. S tim paketom zakona Hrvatska se zapravo pozicionirala u sam vrh europskih zemalja po kvaliteti propisa koji se odnosi na upravo tu osjetljivu tematiku, tematiku zaštite žena od nasilja i nasilja u obitelji. Dakle, zahvaljujem se svim članovima te radne skupine i evo očekujem brzo da se i taj paket zakona izglasa u Hrvatskom saboru. Ono što bih još dodao odnosi se na digitalnu transformaciju. Dakle, kontinuirano radimo na digitalnoj transformaciji i javne uprave, ali isto tako i digitalnoj transformaciji samoga pravosuđa. Danas će biti nešto više govora o umjetnoj inteligenciji. Mi upravo pripremamo jedan projekt koji se odnosi na umjetnu inteligenciju u samome pravosuđu. Tu ćemo vjerojatno biti pioniri u ovom dijelu Europe što se tiče digitalne transformacije i korištenja umjetne inteligencije u pravosuđu, tako da mi je drago da je ta tema izabrana i glavna je danas ovdje na ovom događaju. Ono što bih evo za kraj istaknuo u ime Vlade Republike Hrvatske, to je dakle čestitke svim kandidatima i kandidatkinjama, a isto tako unaprijed čestitam i svima vizionarima i vizionarkama koji su zaslužili svojim radom, trugom i zalaganjem i koji zapravo predstavljaju, odnosno važan su kotač promjena u hrvatskom društvu i gospodarstvu. Zahvaljujem još jednom Hrvatskom Telekomu na pozivu i na časti da evo mogu sudjelovati na ovom događaju i dodijeliti nagrade. Hvala. Vrijeme je da mi krenemo polako prema našoj dodjeli nagrada, prema vizionarima. Jeste li spremni? Možemo. Fanfare polako krećemo. Onaj prvi korak koji je bio u izboru bilo je naravno sastaviti listu imena, izabrati finaliste, što je bio vrlo onako izazovan i zahtjevan zadatak. Kako je to sve skupa izgledalo iza kulisa, kazat će nam glavna urednica te portala, gospođa Dijana Sutton. Gospođa Sutton, izvolite. Dobar dan svima. Pozdravljam vas ispred redakcije te portala. Što nakon ovakvog predavanja reći o izboru koji nosi prije svega naš medijski pečat, potom osobni i stručni pečat našeg žirija kojem ću odmah na početku reći veliko hvala. Glavno pitanje s kojim smo se mi susreli u pripremi izbora koji je lani premašio sva naša očekivanja i postavio ljestvicu zaista visoko, bilo je možemo li u samo godinu dana u realno maloj zemlji poput naše detektirati ljude i ideje koji se uklapaju u naš vizionarski okvir. Naime, ovo nije klasičan medijski izbor osoba godine, ljudi koji su najuspješniji po nekim mjerljivim, egzaktnim kriterijima, jer podrazumijeva i dimenziju više. Podrazumijeva dimenziju vizije koja otvara prilike mnogima, odnosno svima nama. ChatGPT na to pitanje odgovorio potvrdno uz vrlo strukturirane uvjete, a mi smo test povjerili osobama s imenom i prezimenom. Anketirali smo 100-tinjak naših suradnika, autora, komentatora, stručnjaka iz različitih područja i dobili podugačku listu nominacija koja je u nekim segmentima iznenadila i nas same. Pa smo tako u kategorijama u kojima lani nismo imali tako jako puno imena, ove godine dobili jaku konkurenciju i obrnuto. To je samo još jedna potvrda kako je i ovaj izbor zapravo znak vremena, a vrijeme o kojem ovdje govorimo, godina o kojoj govorimo, bila je sve samo neuzbudljiva. Godina je to, među ostalim, u kojoj je umjetna inteligencija ušla i u medijski mainstream. A kad bismo jednom riječju trebali povezati svih 25 fantastičnih ljudi i priča zbog kojih smo danas ovdje, rekla bih da je to hrabrost. Doslovna i metaforička. Hrabrost poslovna, građanska, umjetnička, sportska, poduzetnička. A da bi takva hrabrost dala ovakve priče, ona uvijek podrazumijeva dimenziju
uključivosti koja je nama kao mediju orijentiranom primarno na tehnologiju i biznis i kao mediju koji radi u tržišnim uvjetima koji nisu uvijek najnaklonjeniji pozitivnom njuzu jako, jako važna. I na kraju, nakon prošle dodjele nagrade Vizionar godine, mi smo naše pobjednike ugostili u seriji video intervjua. I neki od njih rekli su nam kako im je najzanimljivije bilo što smo na jednom mjestu okupili tako šaroliku skupinu ljudi s kojom se inače nemaju prilike često susresti. Ako ove godine barem dijelom uspijemo u tome, mi ćemo biti jako sretni. Hvala još jednom svima što ste došli i pogledajmo tko su finalisti. Hvala gospođi Sutton. Imamo 25 finalista u 5 kategorija: gospodarstvo, tehnologija, društvo, sport i kultura. E sad žiri, rekli smo već, nije imao nimalo lagan zadatak da vidimo tko je preuzeo na sebe to breme odgovornosti. Pogledajmo članove žirija. Molim vas, veliki pljesak za ove ljude koji su odradili cijeli ovaj posao da bismo mi mogli danas proglasiti i dodijeliti priznanja vizionarima godine. Krenut ćemo sa prvom kategorijom, vizionar godine u kategoriji gospodarstvo. Tko je napravio najveći iskorak u gospodarskoj sferi i time pokazao viziju koja mijenja zajednicu nabolje? Finalisti su Ivo Usmijani, osnivač i predsjednik uprave JGL-a. Pokretanje farmaceutske tvrtke prije 30 godina bilo je vizionarski. Proboj na globalno tržište i 1200 zaposlenika ispunjenje je te vizije. No put koji je zacrtao Usmijani tu nestaje. JGL je ojačao istraživačke sposobnosti, oformio znanstveno vijeće koje spaja zaposlenike i vrhunske domaće i EU znanstvenike. Znanost, visokotehnološka proizvodnja i odlično poznavanje tržišta čine pobjedničku kombinaciju za nove uspjehe. Tomislav Knezović, vlasnik i direktor prostorije. Knezović je serijski poduzetnik čija je vizija jednostavna: stvaranje proizvoda vrhunske kvalitete. Nakon prodaje tvrtke Perfekta, ušao je u industriju namještaja. Stvorio je prostoriju, cjelovitu dizajnersku tvrtku koja projektira moderne obiteljske i poslovne prostore diljem Europe i šire. Prostorija uključuje široku mrežu partnera u svakoj fazi oblikovanja konačnog proizvoda, nesebično dijeleći svoje znanje i potičući kreativnu zajednicu. Slaven Kordić, rukovodeći partner u investicijskoj tvrtki Invera Equity Partners koja investira u Muzej iluzija. Slaveni partneri su Muzej iluzija pretvorili u najveći lanac privatnih muzeja na svijetu i jedan od najbrže rastućih kulturnih proizvoda. S 42 lokacije diljem svijeta, uključujući elitne poput Las Vegas Stripa, planiraju 100 lokacija do 2026. Svime upravlja tim iz Zagrebačkog ureda, koji Hrvatskoj donosi nevjerojatno znanje i hrabrost stvaranja i širenja globalnog proizvoda. Velimir Korak, vlasnik vinarije Korak i restorana s Michelinovom zvjezdicom. Od malog vinskog podruma na vrhu zaboravljenog područja Plešivice do turističkog bisera i prvog Michelinovog fine dining restorana u širem području. To je put ambiciozne obitelji Korak. Jedni su od najzaslužnijih za procvat vinarstva i turizma u našoj poznatoj vinogradarskoj kontinentalnoj regiji. Stjepan Talan, vlasnik i direktor Solvisa. Varaždinski Solvis kontinuirano inovira i raste u iznimno konkurentnoj niši solarnih elektrana. Uspjeli su se povezati s renomiranim globalnim partnerima i pozicionirati se kao ponuđač cjelovitih rješenja za solarne elektrane, od malih obiteljskih kuća do velikih industrijskih projekata. Prošle godine završili su radove na opremanju Google kampusa, a cijeli krov kampusa napravljen je od njihovih solarnih panela. Iznimna konkurencija, naravno. Molim dvije dame da mi se pridružaju u pozornici ovdje sa lijeve strane, koje će uručiti priznanja i otkriti nam tko je vizionar godine u ovoj kategoriji. Gospođa Irena Weber, direktorica Hrvatske udruge poslodavaca, i gospođa Marijana Bačić, članica uprave Hrvatskog telekoma, glavna operativna direktorica za poslovne korisnike. Evo, molim vas, gospođa moje sa lijeve strane, hvala vam lijepa. Čekaju vas stepenice, samo naprijed, čekaju vas i priznanja.
to ovako sporo, samo da onako napetost još malo držite, jel? Hvala. Sjajna konkurencija, sjajni finalisti. Samo koji trenutak se nas dijeli od toga da saznamo tko je dobitnik. Tak, tak, tak. Evo, iznimno mi je drago da mogu proglasiti dobitnika u kategoriji za vizionara u kategoriji gospodarstvo, a to je gospodin Tomislav Knezović. Čestitam. Laganoga koraka, siguran u sebe, to je taj stav. Molim vas ovdje u sredinu zajedno sa gospođama za jednu fotografiju najprije, sekundica, hvala, a onda govor. Hvala vam lijepa, hvala lijepa, može, hvala vam. Hvala moje dame. Gospodine Kneževiću, zaboravili ste govor. Toliko sam strašna. Evo. Jaka je konkurencija. Čestitam svim nominiranim danas i u ovoj konkurenciji i svim ostalima. Mi, vizionari, smo uglavnom i radnici i često puta teško možemo shvatiti kako se to vidi izvana, to što radimo. I zato su ovi događaji koje, hvala Telekomu i te portalu, jako važni da nas motivira za dalje i da nam pokaže da stvarno ono što radimo da je to dobro. Zahvalio bi se jako respektabilnom žiriju. Kad sam vidio ko je u žiriju, onda sam mislio nema šanse da dobijem to. To ima sigurno neko bolji, ali stvarno je jaki žiri i tim više je ova nagrada još snažnija. I htio bih još reći, lako je biti vizionar kad imate takvu energiju i entuzijazam u kompaniji i često puta moje vizije su prespore za ono što dobivam oko sebe. Hvala lijepo. Hvala vama. I hvala na ovim riječima. Zato smo danas ovdje. Hvala vam lijepa. Govorili smo danas puno o umjetnoj inteligenciji. Sljedeća kategorija koja nam dolazi je naravno tehnologija. Pogledajmo finaliste. Damir Sabol, serijski poduzetnik i osnivač tvrtke Fotomat. Damir Sabol je prvi tehnološki serijski poduzetnik u Hrvatskoj. Uz Iskon stvorio je nekoliko globalnih proizvoda. Fotomat je najviše preuzimana hrvatska aplikacija, a Microblink je AI tvrtka koja posluje globalno. Bio je jedan od prvih poduzetnika koji je ušao na američko tržište, te prvi koji je prodao svoju tvrtku Google-u. Uzor je cijeloj generaciji poduzetnika. Renata Geld i Dario Bojanjac, pokretači studija Primijenjena kognitivna znanost. Donedavno su filozofija i FER bili dva odvojena svijeta. Činjenicu da se tehnologija i psihologija približavaju u stvarnom svijetu, tražeći nove multidisciplinarne stručnjake, prepoznali su ovo dvoje profesora koji su pokrenuli novi studij kognitivne znanosti. Vjerujemo da će suradnja nekad nespojivih akademskih područja ovime postati standard i da će otvoriti prostor za druge obrazovne inicijative koje će našim mladima omogućiti bolju budućnost. Matija Srbić, voditelj Deep Tech Venture Buildera Nukleus. Nukleus je stvoren pod okriljem FER-a i želi potaknuti suradnju između uspješnih tvrtki i znanosti. Matija je prepoznao mnoge istraživačke radove koji bi se uspješno mogli komercijalizirati, ali bez pravog tima, znanja i kapitala sve ostaje na papiru. Tek su počeli s ozbiljnim radom, ali očekivanja od njih su velika. Davor Runje i Heidi Čenan, osnivači startupa ERT. Heidi i Davor predvodnici su domaće AI scene, a najveći iskorak im je patent za tehnologiju dubokog učenja, koja omogućuje predvidljivost neuronskih mreža. Za cijelu tehnološku scenu velika je stvar razviti mogućnost patentiranja u najsuvremenijim tehnologijama. Marin Beck i Dejan Strbad, osnivači Askalije.
dvojica inženjera osmislili su način kako stare industrijske pogone uz minimalna ulaganja pretvoriti u industriju 4.0. Šaptači strojevima, kako ih nazivaju, industrijama otvaraju nove mogućnosti u proizvodnji, a Hrvatsku postavljaju na kartu zemalja koje imaju rješenja za digitalnu transformaciju tradicionalnih industrija. Uistinu vizionarska kategorija, molim državnog tajnika gospodina Bernarda Gršića i gospodina Borisa Drilu, člana uprave Hrvatskog telekoma i glavnog direktora za tehniku i informacijske tehnologije, da proglase drugog vizionara. Opet isti redoslijed, molim vas sa lijeve strane. Može pljeska malo, slobodno, slobodno. Još jedan uzbudljivi trenutak. Nagrada rada u godinu dana, a i malo duže, rekla bih. Evo, osobita nam je čast, Borisu i meni, što možemo proglasiti vizionara godine u kategoriji tehnologije. To je gospodin Damir Sabor. Čestitamo. Nagrada u prave ruke, ali ništa manje prave ne bi bile ni ove druge ostalih finalista. Jedna fotografija, pa onda nekoliko prigodnih riječi. Hvala, gospodine Sabol, izvolite. Hvala lijepa. Dobar dan svima. Prvo, moram reći da mi je stvarno velika čast dobiti priznanje u segmentu koji je zapravo fokus mog profesionalnog života. Tehnologija je naravno meni bila uvijek inspiracija i fascinacija i nešto što me dubinski zanimalo. I sad bih htio reći samo, imam dvije duboko usađena pamćenja iz života koje su me zapravo odvele na taj put. Prvo je bilo dok je moj otac nosio u plastičnoj vrećici prošvercano računalo u 80. godinama, a druga je bila na feru kad sam se stvarno susreo s internetom. To je bio rat i nije bilo lako, ali mi je ovoga, taj trenutak zapravo otvorio pogled u budućnost. I to je bilo nešto veliko što sam tamo dobio. Nakon toga sam stvarno vidio dosta rano šta se može napraviti sa pametnim telefonima, ali i sa tehnologijama umjetne inteligencije. I to je temelj zapravo moje dvije tvrtke koje smo napravili. To je zašto su ti proizvodi izgledali čarobno. Danas više ne izgledaju tako čarobno jer ta tehnologija napreduje i oni izgledaju sasvim normalno i očekivano, ali je vrlo uzbudljivo vidjeti koji su novi proizvodi se tu pojavljuju i dolaze i kako ta tehnologija se dalje razvija i intenzivira se njezin razvoj i kako mi svjedočimo tim novim magičnim momentima koje ta tehnologija donosi. I moja velika privilegija ne samo promatrati to, nego i aktivno u tom procesu sudjelovati. Hvala vam. Može jedno pitanje, gospodine Sabol. Je li se slažete s našim gostujućim predavačem da je 2030. godina ta godina velike promjene? On rekao možda i 2027. ali da se daje malo prostora. Što vi kažete? Ja mislim da je predavanje bilo izvrsno i na tragu. Mislim da se slaže dosta i s onim što ja očekujem. Ja isto imam tu pozitivan pogled, malo oprezan, ali isto vrlo pozitivan. Hvala vam lijepa. Čestitamo na priznanju. Sljedeća kategorija, rekla bih, kompleksna. Riječ je o kategoriji društvo. Finalisti su Luka Matak, zadarski ginekolog. Vrlo je rijetko da se revolucionarne procedure izvode na svjetskoj razini u malim županijskim bolnicama. Baš to radi Luka Matak, ginekolog koji je praktički prvi na svijetu izveo postupak uklanjanja raka maternice pomoću minimalno invazivne metode. Od njega uče liječnici iz drugih naših bolnica, što je trajno podiglo standard u cijeloj Hrvatskoj. Marina Vidović, predsjednica udruge Phoenix Split. Marina govori o mentalnim bolestima koje su rastući problem u našem društvu. Dijeleći vlastito iskustvo s bipolarnim poremećajem, putem udruge pokreće brojne kampanje kako bi podigla svijest o tom problemu. Uči nas da je naše osobno iskustvo, ma kako bolno i preplavljeno nepravdom,
bogatstvo koje možemo uložiti u pozitivnu društvenu promjenu. Akademik Miroslav Samaržija, predstojnik Klinike za plućne bolesti KBC-a Zagreb. Samaržija je najveći autoritet u domaćoj pulmologiji, autor najboljeg programa za rano otkrivanje raka pluća u EU. U 3 godine kroz ovaj program prošlo je više od 22.000 ljudi, a njih 1.000 dobilo je dijagnozu sumnjivog raka pluća, što je spasilo živote. Hrvatska se nalazi u vrhu EU po smrtnosti od raka, što želi promijeniti ovaj program. Sanja Sarnavka, Neva Tole, Ana Pecotić, Jelena Veljača. Aktivistice za ženska prava i zakonsku regulaciju femicida. Godinama se ženske udruge bore za bolji položaj žena u našem društvu, a prošle godine glavna tema bila je formaliziranje femicida. Brojni slučajevi obiteljskog nasilja pokazali su ekstremnu situaciju u kojoj se nešto iz temelja mora promijeniti. Hrabre žene pokrenule su kampanju i dotjerale do novog teksta zakona. To je veliki, ali jedan u nizu koraka za rješavanje ove problematike. HGSS. Uvijek dostupni. Na najtežim zadacima i najzahtjevnijem terenu. Volonteri koji spašavaju ljudske živote. Od pojedinačnih operacija spašavanja do velikih koordiniranih akcija pomoći, u Hrvatskoj, ali i u drugim zemljama poput Turske, koju je pogodio razoran potres. Rijetko koja organizacija izaziva tako pozitivne emocije i podršku kao HGSS. Jedna priča ljepša od druge, jedna priča inspirativnija od druge. Sasvim sigurno je bilo jako teško izabrati vizionara u ovoj kategoriji, kao u ostalom i svima ostalima. Molim gospodina Šimu Erlića, ministra regionalnog razvoja i fondova EU, i gospodina Matiju Kovačevića, člana uprave Hrvatskog telekoma i glavnog direktora za financije, da nam se pridruže na pozornici i proglase vizionara godine u kategoriji društvo. Ministar znatiželjan. Da. Evo, izuzetna mi je čast proglasiti pobjednike u kategoriji društvo, a to je Hrvatska gorska služba spašavanja. Čestitam. Mislim da vaš pljesak sasvim dobro svjedoči o značenju ovog priznanja, da je došlo apsolutno u prave ruke, ali kao što sam već rekla i ranije, ništa drugačije ne bi bilo niti da je došlo u druge ruke nekih ostalih finalista u ovoj kategoriji. HGSS nas uvijek razveseli, a imaju i simpatične poruke, uvijek jako duhovite. Hvala vam lijepa, izvolite. Pa evo, prije svega bili smo iznenađeni kada smo čuli za nominaciju. Nismo puno znali o samoj ovoj nagradi. U ime svih članova Hrvatske gorske službe spašavanja, njih 1.100 i svoje osobno ime, se zahvaljujem na prije svega na nominaciji. Čestitam svim ostalim kandidatima koji su bili nominirani, a onda kad sam pogledao u kom društvu se nalazimo, ne možeš biti drugo nego počašćen biti dio tih ljudi, tog društva. To su sve ljudi velikog srca, velikog uma i visokog morala. Shvatili smo da smo i mi tu i da tu pripadamo. Ono što, naravno da nam to imponira, ono što mi možemo garantirati za uzvrat, jer svaka nagrada i priznanje te i obvezuje, da u budućnosti budeš još bolji, još jači, da tvoja vizija bude još oštrija. Naša vizija, kao i naša misija, je sprečavanje nesreća, odnosno spašavanje. I ono što mi možemo garantirati je to da svi se mogu osjećati sigurno, a uz 74 godine našeg rada, iskustva i educiranja, dosegli smo sami svjetski vrh u spašavanju i sprečavanju nesreća. Ovim putem idemo sigurno i danas spašavanje, odnosno civilna zaštita u Hrvatskoj je nezamisliva bez karike Hrvatske gorske službe spašavanja. Nastavit ćemo se truditi dalje i ono što nam isto tako puno znači i daje dodatan impuls i snagu je podrška svih vas, svih tijela državne uprave, cijele hrvatske javnosti, medija, i to je ono što nam daje dodatni impuls.
tako rekuć, sve svoje znanje i sposobnosti bezuvjetno ćemo dati, ali uz ovu podršku to ide još puno lakše. Hvala vam svima još jednom na ovoj prekrasnoj nagradi. Čestitamo HGSS-u. Slobodni ste, jako vas volimo. Želimo vam da u turističkoj sezoni imate što manje onih nadobudnih u japankama i onih što sa ovim supovima idu prema buri i tako dalje, što manje takvih i bit će vam svima malo lakše, a vama u prvom redu. Sljedeća kategorija, a preostale su nam još dvije i krovni vizionar godine, sljedeća kategorija nadahnjuje, educira, budi ponos. To je kultura, a finalisti su Aleksandar Batista Ilić i Ivana Nikolić, multidisciplinarni umjetnici. Ivana i Aleksandar su umjetnici koji su 2000. pokrenuli projekt Ilica Kvart. Projekt se bavi transformacijom napuštenih javnih prostora. Kvart već niz godina oživljava najdužu zagrebačku ulicu, ali se duh projekta širi i ostalim dijelovima grada, oživljavajući javne prostore. Marko Šunjić, vlasnik izdavačke kuće Fibra. Marko je vlasnik i glavni urednik Fibre, izdavačke kuće koja je postala sinonim za kvalitetan strip na ovim prostorima. U 15 godina ova mala izdavačka kuća objavila je preko 700 velikih naklada stripova, a danas objavljuje 75 vrhunskih naslova godišnje. Kristijan Novak, pisac. Dva Novakova romana postigla su velik uspjeh i pretvorena su u kultne kazališne predstave, pa se nedavno objavljeni slučaj vlastite pogibelji nestrpljivo očekivao na hrvatskoj kulturnoj sceni. Otvara teške društvene teme, baveći se pitanjima pojedinca nasuprot sustava zakona i morala, te ljubavi i slobode. Nikola Vudrag, kipar. Nikola je najpoznatiji suvremeni hrvatski umjetnik. Njegovo djelo Čelična djeva ušlo je u vrijedne svjetske umjetničke kolekcije. U početku se je teško probijao na umjetničkoj sceni. Danas izlaže u najvećim gradovima i galerijama diljem svijeta. Gorana Barišić-Bačelić, ravnateljica Tvrđave kulture Šibenik. Gorana je uspjela pretvoriti šibenske tvrđave u središte kulturnih i umjetničkih događanja grada i regije. Tvrđava Šibenik je otišla i izvan zidina, otvorivši urbano okupljalište u kući umjetnosti Arsen, davši na taj način najbolje priznanje najvećem šibenskom umjetniku. Vizionar godine u kategoriji kultura, molim gospodina Alena Gospočića, državnog tajnika u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture, i gospodina Sinišu Đuranovića, člana uprave Hrvatskog telekoma i glavnog direktora za korporativne poslove, da proglase još jednog vizionara. Moram staviti naočale da ne pogriješim. Samo oprezno. Iz područja kulture, vizionar godine, Nikola Vudraga, kipar. Čestitke. Volimo naše svjetske. Gdje ćeš bolje? Slobodno malo smiješka, može. Hvala vam lijepa. Nekoliko riječi, molim vas. Dobar dan. Hvala vam puno na ovoj nagradi. Mene je iznenadila više nego vas. Uvijek se sjećam jednog predavanja od Neil deGrasse Tysona, jednog astrofizičara, koji je rekao da umjetnost i znanost su jako suprotne discipline, ali su nužne jedna drugoj, jer često daju pitanja i daju odgovore u tom dijalogu. Koliko umjetnost mora pratiti znanost, tako znanost prati umjetnost. I uvijek sam imao osjećaj da odrađujem jedan posao tajnice gdje umjetnost piše povijest koja je bila, a znanost definira budućnost koja dolazi. Htio bih se zahvaliti svima koji su me podržali ovih godina, koji su i nekad davno vjerovali i danas vjeruju i koji će se uključiti još u budućnosti, svojoj obitelji i suradnicima i vama. Hvala vam. Čestitamo na priznanju.
Hrvatski vaterpolisti izborili su nastup na olimpijskim igrama u Parizu ove godine. Isto tako bore se za neku od svjetskih medalja. Čeka nas euro ove godine, nadamo se dobrom rezultatu naših nogometaša i nakon toga još olimpijske igre u već rečenom Parizu. Što što toga, puno uzbuđenja. Vjerujem da znate, sljedeća kategorija je kategorija sport. Finalisti su Dina Levačić, hrvatska plivačica. Dina je postala najmlađa žena koja je uspješno završila Ocean 7 rutu. Na svoj rođendan 14. ožujka 2023. preplivala je Cook Strait, 23 km koji povezuju sjeverno i južno otočje Novog Zelanda. To je posljednja ruta koja joj je nedostajala na popisu 7 glavnih svjetskih kanala, zbog čega ju je Svjetski savez za plivanje u otvorenim morima proglasio plivačicom godine. Njezino postignuće služi kao motivator mladim sportašima i plivačima u Hrvatskoj. Hajduk, juniorska momčad, Akademija HNK Hajduk, Luka Kaliterna. 24. travnja 2023. juniorska je momčad Hajduka odigrala finalnu utakmicu UEFA Lige prvaka mladih. Bio je to prvi put u povijesti da se hrvatska momčad plasirala u finalnu utakmicu na UEFA klubskom međunarodnom turniru. Nažalost, poraženi su od Milana u finalu, ali ulazak u finale povijesni je uspjeh. Hrvatska s ovom generacijom sigurno ima svjetlu budućnost u nogometu. Ivica Kostelić, bivši skijaš, jedriličarski prvak Mediterana u klasi 40. Kostelić, naš najuspješniji alpski skijaš, nakon završetka jedne karijere otvorio je novo poglavlje u novom sportu. Krenuo je u nemirne vode sa svojim brodom ACI 40 i opet napravio podvig. Pokorio je i more i konkurenciju, te ostvario niz uspjeha. Biti na top razini u dva iznimno zahtjevna sporta budi poštovanje i inspirira. Lena Stojković, europska i svjetska prvakinja u tekvandou. Lena je hrvatska tekvando sportašica iz splitskog kluba Marjan. 2 godine zaredom bila je europska i svjetska prvakinja. Lena je dio pričuvnih snaga Hrvatske vojske i uspješna studentica na kineziološkom fakultetu. Zahvaljujući svojoj upornosti i skromnosti, Lena je dobar uzor za mlade sportaše u Splitu, ali i u cijeloj zemlji. Matija Frlić, trener i voditelj judo kluba Profectus. Bivši član nacionalne judo reprezentacije, posvetio je život djeci s posebnim potrebama koje trenira u judo klubu Profectus, pružajući im mjesto u društvu i osjećaj da mogu postići sve. Obitelj Frlić uložila je sav novac u uređenje dvorane. Njihova želja je potaknuti sve sportske klubove da uključe barem jednu skupinu djece s posebnim potrebama u svoj rad. Nemaju svi sportovi tu čast da imaju toliku pozornost medija kao primjerice nogomet, niti toliko sponzora, niti toliko opcija. Međutim, isto tako stvaraju sjajne priče, sjajne rezultate i odgajaju generacije djece i drago nam je da neke od tih možemo predstaviti ovdje danas. Molim gospodina Marka Pavića, izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, i Ivana Bartulovića, člana uprave Hrvatskog telekoma i glavnog direktora za ljudske resurse, da proglase vizionara u kategoriji sport. Pljesak molim. Hvala lijepa. Prepoznati smo u svijetu po sportu, a vizionarka u kategoriji sport je Dina Levačić. Čestitke. Velike čestitke. Nagradu preuzima njena sestra Dijana Levačić. Dina je naravno negdje u svijetu. Što drugo nego pliva. Sjajna priča o mlade sportašice koja je krenula apsolutno putem koji se ne bi mnogi baš usudili krenuti. Ako je netko vizija za mlade ljude, mislim da je to apsolutna ova gospodična iz obitelji Levačić. S nama Dijana. Nije predviđeno da Dijana nešto govori, ali ja imam jedno pitanje, pa molim vas ipak za pozornicu, vama gospodo hvala. Možda Dijana, samo kratko, bit ću toliko slobodna pa reći da pratim Dinu na društvenim mrežama i to je strašno vidjeti što sve ta cura može napraviti. Upravo je sad otplivala ponovno jedan veliki podvig, napisala ovako. Sati plivanja 8, napadi morskih pasa 0. Pa sad, Dijana, kad vi gledate Dinu kako to sve skupa radi, pel vas strah? Samo hrabro. Ukratko.
Zovem se Damjana. Oprosti. Ali sve okej. Okay. Oprosti. Pa u svakom, u tom procesu dok ona pliva, gledat je sa broda je igra živaca, jer mogu se osjetiti ta neka nervoza i strepnja za nju, a opet vjerujemo njoj da to može i da će ustrajati. Tako da svakako nije ono opuštanje gledat je dok pliva, stalno je neka strepnja. Ali ponos veliki. Ali je veliki ponos i nekako stalno to znanje da ona to može više nego što mi možemo i ti zamisliti, tako da. Kakva Dina, takva obitelj. Hvala vam lijepa. Tako. Mi imamo video poruku Dine Levačić, pa ćemo je pogledati. Pozdrav svima na dodjeli nagrade Vizionar godine u organizaciji T-portala. Prvo bih se zahvalila svima iz T-portala na organizaciji ove nagrade i moram reći da mi je iznimna čast prvotno uopće što sam bila nominirana u kategoriji sportaša sa stvarno izvrsnim sportašicama i sportašima koji pokazuju koliko je sport vrijedan i koliko imamo vrijednih sportaša u našoj državi. I onda bi se naravno zahvalila svima koji su bili u žiriju što su izabrali baš mene i prepoznali moj rad i trud kroz cijelu proteklu godinu, ali ne samo proteklu godinu, nego sve ono što je prethodilo tim uspjesima. Evo, ja sam nažalost nisam bila u mogućnosti fizički tu biti sa vama, ali mislim da imam dosta dobar razlog s obzirom da sam trenutno u Južnoj Africi, baš u svrhu isto novih preplivavanja. Evo, ako je sve prošlo kako treba, tamo sam završila drugo od planirana tri preplivavanja. Prvo je bilo ono najduže False Bay u dužini 33 km. I jutros preplivavanje oko Key Pointa u dužini 8 km i ako vrijeme dozvoli čekamo još jedno, a to je od Robben Islanda. I evo, još jednom bi se zahvalila na uručenoj nagradi i moram evo reći da ima ove nagrade Vizionar nekako baš dobro sažima zašto ja sve ovo radim što radim, jer nije zbog nagrada, nego je baš zbog toga nekog vizionara i sanjarstva i ideje da potaknem druge da slijede svoje snove, svoju viziju i da nikada ne staju pred nekakvim zaprekama. Još jednom hvala vam od srca. Kakva divna mlada žena. Prošli smo sve kategorije, još nam je malo ostalo. Čestitamo svim dobitnicima, svim finalistima, a sada nam slijedi još jedna dodjela, to je krovni vizionar godine. Žiri je mogao birati među svim ovim finalistima, ali dobaciti još možda neko drugo ime. Pozivam gospodina Ivana Malenicu, izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministra pravosuđa i uprave, i gospođu Natašu Rapajić, aktualnu članicu uprave Hrvatskog telekoma i glavnu operativnu direktoricu za privatne korisnike, da proglase i ovo posljednje ime danas. Vizionar godine, Damir Sabol, Fotomat. Čestitamo. To je logično, s obzirom na sve rečeno, da nam iz područja tehnologije dolazi krovni vizionar godine. Hvala fotografima. Gospodine Sabol, imate još inspiracije za još koje slovo možda? Nakon svega ovoga morat ćete malo. Ako nema inspiracije u mozgu, ima u mobitelu, to želite reći, ok. Da, sigurno, morao sam podijeliti na dva dijela, mislim, ajde, vidim. Prvo, stvarno sam počašćen da sam evo, dobio ovu nagradu. Posebno kad vidim ovu grupu ljudi koja je nominirana, tu su neki ljudi koje iznimno cijenim. U poslovnom segmentu koji ostvaruju svjetske uspjehe i stavljaju Hrvatsku na kartu svijeta, ali ne samo one koji imaju tu poslovne uspjehe, nego one koji rade u sportu, postižu uspjehe u kulturi i imaju i daju jedan ogroman društveni angažman. To posebno cijenim i moram posebno istaknuti. Jedna stvar je,
kad ja dođem u ove velike gradove, onda se ja pitam, ono, to je ono, kak sam ja uspio tu zapravo nešto napraviti. Ne, imao sam jednu konkurentsku prednost, imao sam jednu promjenu, a to je bilo digitalni kanal i digitalna distribucija koja je omogućila da iz male Hrvatske zapravo napravimo svjetski relevantne proizvode. I mi smo bili vođeni znatiželjom, idejama i prije svega znanjem. I sad za kraj ono što moram naglasiti je da je lako biti vizionar kad imate takvu podršku od genijalnog, snažnog, posvećenog tima koji mene je pratio i koji me dalje prati. I to nije samo na poslu, nego i kod kuće. Njima posebno hvala. Hvala vam. Hvala vam. Mi smo ovim stigli do kraja ovog službenog dijela Vizionara godine organizacije IT portala. Nadam se da vam je bilo lijepo, ali može vam i dalje biti lijepo. Ostanite i dalje, družite se ovdje. Hvala vam što ste došli. Vizionare molimo da dođu svi zajedno na pozornicu za zajedničku fotografiju, a svi ostali minglajte se, družite se i vjerujem da je danas jedan dobar osjećaj biti ovdje. Hvala vam svima. Dobar vam tek.